Ovo je Malena Pija, četvrto dijete u obitelji Caktaš. A ovo je Maleni Emanuel, deveto dijete u obitelji Boljat. Njihovi roditelji, oslonjeni na vjeru u Boga, ne boju se budućnosti i otvoreni su djeci. A evo, Ena ima, sad će 7 godina napunit, Mihajlana ima 5,5, Pija 3 mjeseca i Maša 2 godine ima. Mihajla ima 16 godina, Filip 14,5, Daniel ima 13,5, Leon ima 12, Loreta ima 10,5, Rafael ima 8, sad na ljeto. Felicita ima 5, Eleonora 2,5 i najmlađi ima 3,5 mjeseca. Jedan od trenutaka koji će zasigurno pamtiti je dan kada je njihovu djecu krstio splitsko-makarski nadbiskup monsinjor Marin Barišić. Super, lijepo, evo. Krstili smo deveto dijete i ništa, super, drago nam je bio biskup da i naša braća iz zajednice, mi smo u neokatekumenskoj zajednici, da su naša braća, naši roditelji, tako da smo zadovoljni, ponosni. Stvarno su nam super i nastojimo i odgajati vjerski i što najbitnije slušaju nas, tako da eto, zadovoljni smo s njima. Već duži niz godina splitsko-makarski nadbiskup svoju podršku obiteljima s četvero i više djece izražava i prigodnim darom, čestitkom, knjigom i novčanim prilogom. Svako novo dijete donosi više veselja, ali i više brige. Međutim, sve se može nadvladati zajedništvom, čvrstom vjerom i molitvom. Svjedoče to roditelji krštenika. Kako je biti otac devetero djece? Zanimljivo. Zanimljivo, teško, naporno i s druge strane isto tako i sam i ponosan i nekako na taj dar što mi Bog dao da mogu biti otac obitelji. Kako izgleda jedan vaš dan? Užurban. Pa strka je uvijek neka, ujutro idu u školu, jedna smjena ide, druga popodne, dok je bilo sve u redu, sad je online nastava. Ima uvijek šta za radit se, domaći radovi, pokući, a znate kako već kuhanje, kućanski poslovi, ima i molitve, ima i smijeha, ima i svađe. Tako. Borba, ali i smij, plać i veselje i svaki dan je vesel, to s njima uvijek, ali... Svaki dan, koliko je naporan, toliko se i zahvala na svakom danu sa djecom. Koje vrijednosti smatrate važnim utkati u vašu djecu? A prije svega vjeru, jer bez vjere ne bi bilo njih, ne bi bilo od drugoga pa nadalje. I to im često i kažemo, da nema Boga, da nema crkve, ne bi bilo ni vas po sebi. To je sve Božje djelo. Naša obitelj je Božje djelo, nije naše i to smo mi duboko svjesni. Da je Bog onaj koji daje život i smrt, da nismo zaslužni mi. I onda ono što im trebamo reći je to upravo, da ako nemaju vjeru, drugo im neće puno koristiti, kako bi rekao. Jer sve se na kraju svodi da idemo prema smrti u život vječni, tako da sve druge stvari su usput, kao potrebne su sve stvari, i škola, i fakultet, i posao, i sve, ali prije svega vjera i Bog, tako da... To je ono što im pokušavamo reći. Učimo ih kako smo i mi, nastojimo biti pobožni, ići svaku nedjelju na misu, tako eto, učimo ih od malena da se znaju prekrstiti, da se znaju, na večer se skupa pomolimo. I eto, to je naša dužnost da prenesemo na njih i da upijaju i da i ona nastoje jednog dana tako živjeti. Svoju ulogu krštenoga kuma ozbiljno shvaća kum malenoga Emanuela. To je jako ozbiljna uloga jer kum je osoba koja pomaže roditelju odgojiti dijete. Tako da automatski to se ne može shvatiti olako da se samo daje novac djetetu ili nešto tako kako jako često shvaćaju materijalno ili nešto tako. Već tu treba biti u problemima kad dijete postaje ili problematično ili ima neke svoje probleme, kako ljubavne, tako sa roditeljima, sa prijateljima i tako dalje. Tako da... Na neki način moramo biti treći roditelj. Misno slavlje svojim je pjevanjem uljepšalo nekoliko pjevača župnoga zbora uz orguljašku pratnju sestre Eudoksije Franić i nekoliko članova neokatekumenske zajednice. Dok Hrvatska svake godine biva manja za jedan srednji grad, naša županija daje nadu u dobru budućnost. Svjedoči nam to i župnik u Dugopolju, don Ivan Ćubelić. Župa Dugopolje sad broji oko 3 do 3,5 tisuće stanovnika. Stalno pitaju ljudi ima li još mjesta za gradi kuću. Upravo se grade 3 zgrade sa po 20 stanova novih i to upravo za mlade obitelji koji
ili je trudna ili već malo dite tu negdje, tako da mi je drago. Imamo oko 130 prezimena već koji nisu dugopoljski, nego ljudi doseljavaju. Ali još mi je draže što se sad više ne otvaraju samo trgovine, nego u Dugopolju se već izrađuju hale i pogoni u kojima se proizvodi nešto, tako da je to zahtjevnije za ljude s višom školom. Tako da možemo reći o Dugopolje napreduje. Krštenih je nešto više nego onih sprovođenih iz samog Dugopolja. Uvijek je to problem uspoređivati. Jedno su oni koji su umrli u Dugopolju, njih je 30-ak godišnje, a oko 35 krštenja. Ali ima ih uvijek jedna trećina koji se dođu pokapati u Dugopolje, bilo Dugopoljaca koji žive u Solinu i Splitu, bilo ljudi kojima u Splitu teško naći mjesto za grob, pa rade tu grobove, novodoseljenih i tako. Evo, tako da u pozitivi smo. Jučer smo baš imali proslavu krizme za treći razred, bit će i prva priča s 1. svibnja, iza toga krizma za drugaše, oko 40 ih ima. Tako da mi je drago da u školi ove godine već ABC odjeljenje prvaša, do sada je bilo samo dva, širi se, o sad novi vrtić će biti veliki, nadam se i novu školu da će graditi ova općina. Danas su, evo, dvije obitelji donijeli dijete na krštenje. Obitelj Boljat koja je tu doselila, ima 9. dijete, oni su iz Neokatekumenskog puta, već njihova djeca tu čitaju, ministriraju. Druga obitelj je našeg nogometaša Mije Caktaša, 4. dijete. Dakle, radi se o obiteljima koje su istinski otvorene vjeri, pa su samim time otvorene i djeci. Obitelj Boljat i Caktaš itekako mogu poslužiti kao poticaj i primjer življene vjere koja se dokazuje u otvorenosti prema Božjem stvaranju čovjeka.